Pozdrav svima i dobrodošli na webinar o osobnim financijama, webinar o mogućnostima kako danas na financijskom tržištu u Hrvatskoj povećati prinose na svoj kapital, zaštititi svoj novac od inflacije i napraviti financijski plan za budućnost. Trajanje ovog webinara je oko 30 minuta, tako da svakako ostanite tokom cijelog webinara, bit će puno informacija, bit će fantastičnih mogućnosti i isto tako mogućnost za individualne konzultacije. Pošto će ovdje danas biti puno informacija, a da bi te informacije na kraju krajeva i iskoristili i da bi se ovaj webinar vama isplatio, pozivam vas da se javite na individualne konzultacije gdje ćemo onda jedan na jedan moći proći privatno vašu cijelu situaciju, vaš konkretan plan i pronaći rješenja. Upravo to je ono što mi radimo i upravo ono je što je cilj ovog webinara, pokazati kako i vi možete sve ovo o čemu ću danas ovdje pričati iskoristiti. Da se ja kratko predstavim, ja sam Ivica Brlić, osnivač, vlasnik i direktor tvrtke Finplan i Finplan Consulting. Evo, osobno 40 godina i 20 godina sam u financijama, tako da ću vam danas dati svoj pogled na zadnjih 20 godina financija ovdje u Hrvatskoj, odnosno rekao bi čak i zadnjih nekoliko godina, jer se sigurno 2020. godine počevši sa koronom, covidom, izazovima, 2022. godina sa ratom u Ukrajini, pa do danas, sigurno ste osjetili sve ove događaje na svojoj koži, što se tiče inflacije, što se tiče svih izazova koje svakodnevno imamo, tako da ću se bazirati sad na ovih zadnjih 5 godina i isto tako prema budućnosti, što sve za budućnost možemo napraviti da bude bolje nego je bilo do sada. Osobno je preko 10.000 savjetovanih obitelji, poduzeća, redovni sastanci svaki dan, plus je tu i tim konzultanata koji je podrška svima vama. Naravno, isto tako imamo licencu HANFA kao poduzeće i sve licence koje su potrebne da bi mogli raditi posao konzultinga u Hrvatskoj. A između svega ostaloga, volim spomenuti, otac sam 3 djece, tako da dobro razumijem i financije obitelji. Curica 12 godina i 2 sina, 1 7 i 1 6 godina. I koliko je važno financijsko planiranje još od zapravo dok su djeca mala, da im se olakša kasnije i školovanje i početak poslovnog života. A naravno ne samo školovanje djece, nego je tu plan za mirovinu, kupnju nekretnina i sve ostalo što kroz cijeli život svi mi trebamo, a o čemu ću sada pričati kroz sljedeći slajd, gdje ću vam zapravo objasniti što mi radimo. Znači, mi smo najšira konzultantska tvrtka u Hrvatskoj, gdje smo na jedno mjesto stavili sve relevantne institucije i koje su zapravo potrebne za planiranje budućnosti. Surađujemo sa bankama i sa leasing kućama oko planova za kupnju nekretnina, financiranja pokretnina. Isto tako radimo i financijske planove za prijevremenu otplatu kredita. Znači imamo naravno situaciju u Hrvatskoj da još uvijek velika većina građana kupuje stan na kredit, koji su najčešće 20, 25, 30 godina. Mi radimo planove kako da se ti kredite otplate za 15 godina, za 20 godina i gdje su prosječne uštede od 20 do 40, čak 50.000 eura na kamatama. Znači, ako se zatvara kredit prije, kao prvo oslobađa se rata i sva kamata koja je ostala se ne vraća. Time da naravno ako netko ima mogućnost i uzeti kredit u ratama, a ne u anuitetima, gdje zapravo se u startu i vraća manje kamata. Tako da ako je vaša potreba za financiranjem nekretnina ili imate postojeći kredit, javite se na sastanak, idemo sjesti, idemo napraviti financijsku analizu vašu postojećeg stanja i naći rješenje kako da zatvorite prije i kako da uštedite, da li to bilo 10, 20, 30.000 eura i više na kamatama. Da taj novac ostane u vašem džepu, da taj novac ostane za vašu budućnost. Naravno, radimo sa osiguravajućim kućama i kada trebate u bankama nešto rješavati, potrebne su osiguravajuće kuće kao što je osiguranje imovine, banka traže osiguranje života,
Naravno, ako imate auto, tu je auto osiguranje, kasko osiguranje, znači tu isto možemo pronaći najbolja moguća rješenja. Isto tako za budućnost kroz investicijska osiguranja, kroz ulaganje u fondove, možete vidjeti što kroz osiguravajuće kuće možete i kako možete tu profitirati. Isto tako radimo s investicijskim fondovima, investicijskim društvima i mirovinskim fondovima gdje radimo konkretno planove za mirovinu, pa zapravo kombiniramo drugi mirovinski stup, o kojem ću evo kroz nekoliko slajdova pričati, pa treći mirovinski stup, sve njihove prednosti stavljamo u financijski plan i kombinacijom toga vidimo koliko osoba konkretno kada uđe u mirovinu će imati novaca na računu. Isto tako imamo i nekretnine, radimo s nekretninama, što zapravo olakšava ljudima da na jednom mjestu, zapravo kad napravimo financijsku analizu mogućnosti, pronađemo nekretninu za osobu, znači ljudi kupuju ili stan ili kuću, nađemo tu nekretninu, pomognemo u banci financiranje i sve što je potrebno, naravno, kao agencija oko svih dokumenata, doslovno zapravo ključ u ruke, riješimo kompletno financiranje, riješimo kompletnu podršku što se tiče dokumentacija, predugovora, ugovora i svega, da ljudima olakšamo dolazak do svog doma. I uz to radimo i s plemenitim kovinama za sve vas koji želite ulagati novac, investirati novac, raditi financijski plan, pa kroz ulaganja ekstra novca, zaštititi svoj novac od inflacije, uvećati svoj novac na dugoročno, evo možda od jednih rješenja budu i plemenite kovine. Tako da uvijek gledamo koje su želje, koje su ciljevi, potrebe naših klijenata, trenutačnu situaciju postojećih ugovora i tu zapravo evo vas sve potičem da prije sastanka s nama zapišite koje ugovore imate, kojim ste drugom mirovinskom stupu, koliko imate novaca, ako imate treći stup, u kojem ste društvu, koliko imate novaca, ako negdje štedite, ulažete, plaćate nešto, napravite svoju vlastitu financijsku analizu i uz našu pomoć ćemo optimizirati sve te ugovore, naći rješenja kako poboljšati prinose i mogućnosti i na kraju krajeva da vas dovedemo do rješenja koja želite. Evo ga, trenutna situaciju na tržištu u Hrvatskoj, odnosno evo objavljeno 30.4. Depoziti za ožujak 2025. godinu, znači do sada, na kraju ožujka 2025. godine depoziti kućanstava iznosili su 40 milijardi eura. Znači 40 milijardi eura kućanstava u Hrvatskoj imaju novce u bankama. I ako vidite ovdje u proteklih godinu dana depoziti su porasli po stopi od 8,1%. Znači depoziti porasli, a s druge strane prosječna kamata na depozite sada je ispod 2%. Znači imamo jedan, ja bih rekao, apsurd, znači jako puno novaca evo se stavilo u banke, nemamo ništa protiv banaka, govorimo samo matematički, 40 milijardi na ispod 2% godišnjeg prinosa, a ako isto tako gledamo inflaciju, ovdje recimo sada u zadnjih 5 godina, od siječnja 2020. pa evo do zadnjih podataka travnja 2025. gdje ispada da inflacija za ovo razdoblje 30,2%. Što znači novac u banci ili doma koji godišnje zapravo propada, znači 30% u ovih 5 godina novac vrijedi manje. Zato vas pozivam sve koji imate novac u banci, koji imate novac na računu, koji imate možda neku ušteđevinu koja stoji doma, da sjednemo, da vam pokažemo kako da barem dio tog novca investirate, dio tog novca zaštitite od inflacije. I to je ono za što nam se najviše ljudi javljaju, za plan kako složiti portfelj, kako rasporediti, disperzirati ulaganja i zaraditi. Znači da cilj je da s novcem zaradimo, a ne da novac vrijedi svake godine sve manje. Tako da evo, prijavite se na individualne konzultacije gdje ćemo 1 na 1 popričati, naravno sa zaštitom podataka, ne dijele se podatki trećim osobama i ono što je važno, naše konzultacije su free. Ne naplaćujemo konzultacije, razgovor, analizu.
Kada radimo za ljude financijske planove, mi se tada naplatimo od financijskih institucija. Znači, kada vas spojimo sa investicijskim fondovima, spajamo vas s bankom, spajamo vas s plemenitim kovinama, znači tada se mi naplaćujemo od institucija, a ne još dodatno ekstra od vaših. Znači, ne trebate platiti nama, imate, institucije imaju uvjete koje imaju, prinose koje stvarate, to je vaše, a mi se tada naplatimo od institucija. Tako da nemate zapravo što izgubiti, pogotovo ako imate kapital koji stoji, želite napraviti financijski plan, portfelj, rasporediti taj novac i imate plan za budućnost, što ću vam sad pokazati kroz par slajdova, što se sve može, svakako je prijedlog da sjednemo, razgovaramo, osobno se upoznamo i da vidimo evo konkretno kako možemo i vama pomoći, jer ovo je stvarno 30% novac vrijedi manje, što će tek biti za idući 5 godina, 10 godina, 20 godina. S druge strane vidimo kakvi su nam troškovi života, kako cijene nekretnina lete u nebo i uopće je pitanje hoćemo li moći, hoće li obitelji u Hrvatskoj moći i financirati nekretnine i kupiti si dom, školovati svoju djecu i kakva će biti mirovina i hoćemo li moći od toga preživjeti. Tako da zato je ovaj webinar da vas informiramo, da vas inspiriramo, da vas pozovemo zapravo na akciju, da sjednemo i da evo iskoristite sve ove prednosti s druge strane na tržištu za koje možda evo niste informirani. I to su teme danas. Pokazat ću vam sad kratko kako upravljati svojim budžetom i prije dolaska na sastanak da imate barem skicu svojih financija, prihode i rashodi na što odlazi novac, kako se pripremiti za privatnu mirovinu, to je ono što najčešće ljudi angažiraju, školovanje djece, ostale financijske potrebe, kupnja nekretnine, prijevremeno zatvaranje kredita i tako dalje, kako oploditi svoj novac, kako zaštititi svoj novac od inflacije i evo ovo što sam već spomenuo, mogućnosti konzultacija. Evo ovo je jedna metoda kako upravljati kroz 6 računa svojim kapitalom. Ono što je važno da prije sastanka s nama znate točno vaše prihode. Znači koji su to mjesečni prihodi, koji su životni troškovi i koliko od vaših prihoda odlazi na životne troškove. Ako želimo uspješno upravljati svojim kapitalom, životni troškovi ne bi smjeli iznositi preko 55% našeg prihoda. Pa da vidimo hrana, računi, režije, gorivo, vrtić, struja, popravci, jesu li iznad ili ispod. Ako su iznad toga, idemo vidjeti možemo li neke te troškove smanjiti ili s druge strane idemo i radimo na povećanju prihoda. I to je isto jedna tema kroz našu akademiju gdje možemo razgovarati kako da imate dodatne izvore prihoda koji će vam pomoći u vašem kućnom budžetu. Onda, koliko trošite na zabavu, na izlaske, vikend, odmore, kafiće, kino i tako dalje, je li to unutar tih 10 ili je iznad tih 10%, donirate li negdje, dajete li nekome, možda kako god bila vaša situacija izazovna, možda nekome još izazovnija i uvijek preporučamo ako ljudi mogu, imamo i mi evo otvorene i ja osobno nekoliko trajnih naloga i volim pomoći ljudima, omogućiti ljudima možda neke stvari koje evo ne bi da i nismo pomogli. S druge strane, imate li svoj financijski plan za budućnost i barem 10% svog prihoda stavljate li sa strane za svoju budućnost, za svoju mirovinu, za svoju financijsku sigurnost i onda možemo razgovarati kako ćemo do toga doći kroz ulaganje u investicijske fondove, kroz ulaganje u ETF-ove, kroz plemenite kovine, kroz nekretnine. To su sve alati, ali prvo moramo imati cilj da bi onda imali plan i alate kroz koje ćemo doći do toga. To je ono što mi radimo. Naravno možemo imati plan i imamo plan i kratkoročno i srednjoročne, dugoročne planove, pa idemo onda vidjeti koji su to kratkoročni planovi unutar nekoliko godina, koji su to srednjoročni planovi i dugoročni da bi bili spremni za sve. Bilo to kupnja auta, renovacija doma, putovanja, namještaj, kupnja namještaja i tako dalje. I još jedan prijedlog je uvijek imati budžet i kapital za svoju vlastitu edukaciju. Znači ulagati u sebe, ulagati u svoje znanje, jer to znanje vam onda omogućava opet povećanje prihoda. Sa više znanja, kao što je recimo sada ovo i ovaj webinar, možete naučiti kako možete optimizirati svoje upravljanje novcem da bi se oslobodio kapital koji vam opet dugoročno može donijeti
korist. Tako da evo, o ovome razgovaramo isto tako na individualnom sastanku i evo tisuće ljudi smo pomogli i pomoglo im je da kad su stavili svoj novac na papir, kad su vidjeli na što odlaze novci, da su uspjeli evo napraviti jednu promjenu i u navikama i u trošenju i evo i svaki mjesec im ostaje više novaca koje onda opet mogu plasirati i plasiraju za svoju budućnost. Ovdje sam sastavio jednu statistiku mirovina, kakva je prosječna mirovina u Hrvatskoj. To je ono što nas tamo negdje čeka, mene za 25 godina, ali to ne znači da ću ja čekati 25 godina da se za to pobrinem. Već sada i već zapravo više od 10 godina imam svoj plan za mirovinu, jer ne želim ovisiti o tome kakva će biti državna mirovina, ne želim ovisiti o svoje 3 djece, hoće li mi oni moći pomoći, kako ću se financirati, jer prosječna mirovina ispada da će u Hrvatskoj sada biti nekakvih 600-700 eura. Ako danas sa svojim prihodima nemate dovoljno novaca, kako ćete onda, ako će vam prihodi biti pola od toga ili možda 40% ili 30%. Tako da svakako se zapitajte kako ćete živjeti život ili kako bi živjeli život da od sutra imate 50% manje prihode. Troškovi ostaju, hrana ostaje, režije ostaju, možda još neki kredit, a nemate novaca. Zato svakako vas potičem da imate plan za mirovinu i pokazat ćemo vam što se može napraviti sa alatima danas i što bi bilo idealno da kada uđete u mirovinu koliko kapitala imate, a ne da se samo ovisi ovih 600-700 eura. Ono što evo većina ljudi koji dođe na naš webinar, a ja već osobno evo 10 godina kako radim webinare i seminare, pričam o ovome, jedna od mogućnosti kako povećati svoj kapital za mirovinu je unutar drugog mirovinskog stupa. Jer svi znamo da imamo prvi stup u koji ide 15% našeg bruto prihoda i u drugi stup ide 5%. Tih 5% ide u neko od 4 obavezna mirovinska fonda, da li to bio AZ, Erste, PBZ Croatia ili Raiffeisen. Ono što je važno, od 2013. godine, praktički da 13-14. godine, su se fondovi podijelili u 3 kategorije A, B i C, aktivnu, balansiranu i konzervativnu. Ako ništa niste mijenjali, najvjerojatnije ste ostali u toj jednoj balansiranoj strategiji, gdje vam je od ukupnog ulaganja oko 20% su dionice, ostalo su obveznice. Znači, drugi stup je investicijski fond koji ulaže i u dionice i obveznice. A od 2014. godine vi možete promijeniti svoju strategiju, možete iz B u A, B, C i tako dalje. Svakako pogledajte ove informacije, prvo gdje ste u kojem ste fondu i recimo usporedba. Primjer, neki od fondova kategorije B, ako ih ovdje vidimo, ostvaruju prinose od 3,20 do 7,70. Isti fondovi kategorije A ostvaruju prinos od 4,30, pa evo vidimo do 9,90. U prosjeku znači nekoliko posto više, jer se za 10% do 15% više ulaže u dionice. Znači fondovi kategorije A ulažu 35% svog kapitala u dionice. Ostalo su obveznice. I pogotovo su fondovi A ako imate 10 godina i duže do mirovine, gdje vi zapravo možete sa istom količinom kapitala i sa 5% mjesečno bruto što se uplaćuje u drugi stup, zapravo ostvariti veće prinose i time imati više novaca na svom računu. Bile su neke promjene u zakonima, pa ako ste bili stariji od 55 godina, stavili su vas u B. Ako ste bili u A, pa ste onda od 60. godine automatski stavili ljude u kategoriju C. Sada se omogućilo da ljudi do 60. godine mogu biti u A i kasnije u B, ili čak dati zahtjev da ostanu cijeli period u A. Tako da evo ima puno tu informacija, mogućnosti što se može napraviti. I ovdje imamo jedan kalkulator jednog našeg klijenta koji je bio ovako isto kao i vi na webinaru i nakon toga se prijavio za individualne konzultacije i gdje smo prošli njegovu matematiku sa trenutnim stanjem na računu od 10.000 eura i sa njegovom brutom plaćom od 1.800 eura, sa realnim rastom plaća od 2% i prinosom fonda 3%, do mirovine je još ostalo klijentu 25 godina i matematika je ispala ovakva. Sa sadašnjih 10.000 eura dodatnih uplata će biti još 34, naravno pod uvjetom da ostane bruto plaća, da čovjek radi redovito i tako dalje. 34.000 eura i ukupno
bi imao kapitalizirano 70.000 eura. Ono što je važno znati, u trenutku ulaska u mirovinu, 20% ovih sredstava iz drugog stupa može se tražiti isplata jednokratno. Znači 20% možete zatražiti jednokratno, to bi bilo neki 14.000 eura, a ostatak se onda isplaćuje kao mirovina. No, kada je klijent vidio na webinaru i kasnije na sastanku 1 na 1, da može promijeniti čak i društvo i kategoriju fonda, i kad smo napravili kalkulaciju da sa istim iznosom i bruto plaćom i svega, ali sa prinosom ne od 3 nego od 6%, da on može povećati svoja sredstva za 45.000 eura. Naravno da je klijent odmah išao i tražio tu promjenu. Kao prvo, informacije gdje se nalazite možete pronaći preko e-građani. Otiđete na e-građani, upišete moj račun REGOS i odvest će vas da vidite točno stanje i kojim ste fondu. Ako ne koristite e-građani, možete otići na FINU, šalter REGOS i tražiti izvještaj. Isto tako tamo se može dati zahtjev za promjenu društva, kategorije, ili ako imate čitač osobne, znači imate onaj veći pristup preko e-građani, tada možete to napraviti i iz udobnosti vlastitog doma. Svakako informacija za razmislit, potičem vas, evo saznajte u kojem ste fondu, koliko novaca imate, koliko imate bruto plaću, koliko imate do mirovine i možemo vidjeti kako da povećate. Pa evo, puno ljudi mi kaže da evo kroz ovaj webinar 10, 15, 20 minuta ovakvog webinara njime konkretno evo donijelo desetine tisuća eura u budžet u budućnosti. Tako da evo, potičem sve vas, prijavite se, idemo sjesti, idemo proći kroz ovu matematiku. Šteta je ovo ne iskoristiti, a doslovno evo ne košta vas apsolutno ništa. Što se tiče mirovine, izračunali smo kada osoba odlazi u mirovinu i pošto jedna osoba prosječno živi u mirovini 20 godina, idealno bi bilo da u trenutku ulaska u mirovinu imate kapitala za 20 godina unaprijed. Što zapravo znači kada uđemo u mirovinu i da nam je mirovina 50% prihoda, stvoriti dovoljno kapitala za tu razliku od tih 50%. Zapravo govorimo da u mirovini možete i dalje imati iste prihode, čak neki će imati i veće prihode nego kao što su radili. Znači zato je jako važno to isplanirati, da i taj period ulaska u mirovinu ne bude tako stresan, preko noći da se ne odrežu financije, nego zapravo da imate taj prelazak. Financijski je ostalo isto, samo što evo više ne radite i ne idete na posao, nego ste u mirovini i možete se baviti nekim drugim stvarima, nekim hobijima, unucima, putovanjima, a ne da brinete oko novca. Ispalo je u Hrvatskoj, kada pogledamo prosječne prihode mirovine, da bi bilo idealno kada bi osoba koja ulazi u mirovinu imala 200.000 eura gotovine. I sada recimo ovdje imamo konkretno izračun. Ako danas imate 35 godina i cilj vam je upravo imati tih 200.000 eura, i sad ako je to za mirovinu, imate 30 godina vremena, potrebno bi bilo 200 eura mjesečno ulagati, investirati sa strane, što prosječno u Hrvatskoj ispada oko 10% prihoda, da bi za 30 godina sa uloženih 72.000 eura imali tih 200.000. Znači sa 200 eura mjesečno cilj je ostvariti 8% prinose. Pokazat ću vam evo kroz nekoliko slajdova idućih kako, na koji način. Sa uloženih 72 dolazimo do 200.000 eura. Naravno, ako imate 25 godina, to možete ostvariti sa svojih 55 godina. Naravno, moguće je to ostvariti prije, samo je opet pitanje mogućnosti. Jako puno naših klijenata ulaže prosječno 300, 400, 500 eura, 1000 eura mjesečno, ili ako govorimo o nekakvim godišnjim okvirima, u pravilu 5 do 10.000 eura godišnje, da bi imalo privatnog kapitala i da bi se pobrinuli i za svoju mirovinu. Međuvremeno će biti školovanja djece, prijevremena otplata kredita, kupnja nekretnina. Znači, kroz ovakve programe ulaganja i štednje vi možete imati kapital koji možete naravno plasirati na potrebe koje imamo, a s druge strane može biti ciljano za mirovinu i tada smo riješili to pitanje. Neki klijenti kažu pa imamo još dosta vremena, tek imam 35 godina, gdje je još tamo mirovina, ajde čujemo se za 10 godina. I onda dođu ljudi nakon 10 godina na konzultacije
I da bi imali isto 200.000 eura u 65, ali smo 10 godina krenuli kasnije, potrebno bi bilo 500 eura mjesečno investirati sa 8% prinosa, odnosno uložiti 120.000 eura, a da bi imali 200. Pa vas pitam što je lakše? Je li lakše 200 ili 500 eura? Tako da, naravno da je lakše manje novaca, pa evo kad uzmemo duži period, to je ono što je taj efekat novac kroz vrijeme, da sa svojim novcima napravite svoju financijsku sigurnost, napravite svoju budućnost i da ne ovisite o nikome. Postoje brojni alati kako do toga doći. Sad ćemo proći i vidjeti koje su tu mogućnosti na financijskom tržištu u Hrvatskoj i kako i gdje ostvariti prinose preko 8%. Pomenuli smo štednja u banci, depoziti, trezorski zapisi 2%, ispod 2%, 3% i tako dalje. Zapravo negdje tu gdje je sada trenutna inflacija. Sve zapravo što štedimo i ulažemo ispod toga je dugoročno gubimo novac. Znači potrebno bi bilo ulagati svakako 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12% godišnje i više. Ovdje su sada mogućnosti što se sve može napraviti. Može se napraviti portfelj investicijskih fondova, kako tisuće naših klijenata ima. Ja osobno imam nekoliko različitih portfelja, košarica različitih fondova gdje ostvarujem prinose prosječne preko 12% godišnje. Moguće je ulagati u razne ETF fondove, čak evo ga i postoji Bitcoin regulirani i Ethereum fond, znači u ETF-ove koji ulažu i u kripto, ETF-ove koji ulažu u zlato ili direktno ulagati fizički u zlato ili srebro, naravno kroz ulaganje u nekretnine, ako već imate postojeći kapital koji možete plasirati, pa evo dugoročno to može biti plan. Ako nemate trenutno 200-300 tisuća eura za uložiti u nekretninu, a imate 300-500 eura mjesečno, onda možemo koristiti ove ovdje alate. Evo recimo, ovo je jedan primjer košarice fondova koji ja koristim. Ako vidite ovdje neki od fondova koji su na tržištu preko 30 godina, znači što mi daje jednu sigurnost, zapravo postoji jedna tradicija ulaganja i kroz sve ovo vrijeme vidimo kako fondovi to uspješno rade, gdje vidimo da su prinosi u zadnjih 12 mjeseci 19%, 13%, 21%, prosječni godišnji prinose u zadnjih 3 godine, evo 20%, 30%, prosjek svake godine. Tako da znači kombinacijom različitih investicijskih fondova kroz koje se zapravo ulaže, recimo klijent koji ulaže 1000 eura mjesečno, odabere aktivnu strategiju, znači 25% ide u Eurizon fond pod upravljanjem recimo PBZ Invest, Generali Galileo, Generali Global, Generali Bond pod upravljanjem recimo Generali Investment. To su investicijske kompanije s kojima mi radimo. Znači napravi se jedna strategija ulaganja po iskustvu tržišta, znači da je u obveznicama, da je u mješovitim fondovima, da je dio u dioničkim fondovima, da je dio u fondova, da se napravi jedna globalna disperzija rizika, gdje evo, ako gledamo zadnjih 12 mjeseci prinos preko 12, u zadnjih 3 godine prinos preko 14% svake godine. Znači ima fantastičnih alata, tako da evo pozivam vas, javite se, idemo sjest, idemo pogledati mogu li ove košarice i kako te košarice fondova mogu vama pomoći da maksimalno evo optimizirate svoja ulaganja. Jer sve ovo što danas vam ovdje govorim, ako sve ovo odmah ne primijenite, ako sve ovo ne iskoristite za svoj financijski plan, onda zavada vas sve ove informacije i ovaj webinar, ako konkretno od toga ništa za sebe ne iskoristite. Tako da evo, vrlo rado tu pokažemo. Isto tako imamo jednu balansiranu strategiju, ovisno o tome kakav ste ulagač, koliko novaca imate i što želite stvoriti. Tako da evo, vidimo da je prosjek prinosa u zadnjih 3 godine 12,44. Isto tako, evo, moguće je ulagati paralelno u ETF-ove. Ne znam jeste li informirani što su to ETF-ovi. Vjerujem da ste evo svi čuli za ETF, S&P 500, pa evo možda neki ste čuli za Nasdaq i tako dalje. Evo recimo ovdje vam je prikaz kako izgleda S&P 500 u posljednjih godinu dana, znači 9,36% prinos. Vidimo ovdje
početkom travnja što se dešavalo na tržištu, sigurno ste svi bili i osjetili možda na svojoj koži Trump i carine i kako je tržište reagiralo. Ono što je pozitivno, tko je informiran i tko prati tržište koje je tada uložio, a evo imamo naše klijente koji su tada krenuli sa ulaganjima, koji su bili na ovakvom webinaru, javili se, sjeli smo, napravili smo financijski plan i koji su samo zapravo u tih mjesec dana ostvarili prinose preko 10%. Tako da sve te mogućnosti na tržištu, pogotovo kada vi redovito ulažete, što je jedan od principa ulaganje redovito i ulaganje dugoročno, u takvim nekim situacijama vi možete profitirati u jedan mjesec, kao što recimo sam pokazao prije i neki fondovi rade cijelih godinu dana. Tako da možemo složiti portfelj različitih ETF-ova, ovisno o tome kakav ste ulagač, kakve prosječne prinose želite godišnje ostvarivati, a isto tako možemo pričati o prosječnim prinosima preko 10%. Evo recimo kao što je S&P 500 prošle godine ostvario prinose 20-25%, kao što je Nasdaq ostvario čak prošle godine prinos 30%, ali kombinacijom ETF-ova i kroz disperziju rizika zapravo dolazimo do tog jednog lijepog prosjeka. Spomenuo sam da imamo mogućnost ulaganje i u ETF-ove i u regulirane ETF-ove koji ulažu u kripto, kao što je Bitcoin ETF i Ethereum ETF, koji isto tako vidimo ostvaruje fantastične prinose. Evo sad vidimo u zadnjih godinu dana, tako da znači možemo imati kombinaciju investicijskih fondova, ETF-ova, recimo S&P 500 ulaže u 500 najjačih kompanija SAD-a, Nasdaq 100 visokotehnoloških kompanija, znači dionice kompanija, plus možemo kombinirati i kripto, a isto tako možemo ulagati u ETF-ove koji ulažu u zlato, ako ne želite imati fizički zlato kod sebe, znači jer u nekom trenutku morate ga kupiti i prodati da bi se ostvario profit, a ovdje kroz investicijske fondove, odnosno ETF-ove, zapravo ne kupujete fizički zlato, nego fond koji trguje sa zlatom i na osnovu toga se ostvaruje prinos, gdje vidimo u zadnjih godinu dana kakav prinos je donio ETF, znači 91,56% u jednu godinu, znači fantastično je zlato poraslo. Što vidimo i ovdje, performanse u zadnjih 15 godina što se tiče konkretno zlata i cijene. Vidimo tamo 2010. godine plus 38%, 2011. plus 14%, pa recimo 2013. pala cijena zlata, bilo vrijeme opet kupiti. Pa zapravo vidimo u zadnjih 7-8 godina konstantno cijena zlata raste. Vidimo isto tako 2024. plus 34, već 2025. plus 16,6, prosječni prinos 9,9% godišnje. Tako da sa kombinacijom investicijskih fondova, ETF-ova, pa čak ETF-ova koji ulažu u kripto i u zlato, svakako možemo doći na godišnje prinose 8 i više posto. Ova sada pogodnost ETF-ova koje sam vam pričao i mogućnost slaganja portfelja, evo mogu pokazati, a imate i ovdje kod, ako pratite preko računala možete skenirati kod, ako pratite preko laptopa možete napraviti screenshot i preko ovog koda možete instalirati aplikaciju našeg poslovnog partnera, to je od Interkapitala i njihova platforma Genius, koja vam omogućava pristup ovim svim ETF-ovima, najjačim ETF-ovima na svijetu. Ono što je važno kod instaliranja ove aplikacije, ostvarujete bonus na prvu uplatu od 50 eura, dobijete 20% odmah gore, konkretno 10 eura. Važno je da kod instaliranja aplikacije imate promotivni kod FinPlan Ivica. Taj kod vam omogućava dodatno ovih 10 eura na prvu uplatu od 50 eura. Tako da je ovo jedan mali poklon od nas za vas. I evo možda da se malo ohrabrite i kreirate portfelj. A naravno preporučam svakako da sjednemo, napravimo individualan sastanak, da čujemo točno što želite napraviti i gdje vam možemo pomoći kreirati portfelj. Hoće li to biti ETF-ovi plus
Bitcoin, hoće li to biti samo S&P, Nasdaq, hoćete li možda ulagati u neke hrvatske, slovenske, rumunjske dionice, što vam ova platforma omogućava, Genius konkretno, hoćete li još ulagati posebno u Bitcoin, Ethereum, ETF plus zlato. Znači može se napraviti nekoliko različitih portfelja unutar aplikacije Genius. Jedno zapravo najboljih aplikacija na tržištu u Hrvatskoj. Sve institucije s kojima mi radimo su institucije koje su pod nadzorom HANFA-e, imaju dozvolu HANFA-e za rad, tako da je maksimalno gledamo sigurnost, stabilnost i kvalitetu. Tako da evo, svakako preporučam da sjednemo i razgovaramo o tome i napravite najbolji mogući financijski plan i portfelj za sebe i za svoju budućnost. Što se tiče planiranja financija, kako i kuća se gradi po etapama, tako i financije. Mi smo sada ovdje razgovarali oko ulaganja u plemenite kovine, ulaganja u nekretnine, kripto tržište, pričali smo o mirovinskim fondovima, investicijskim fondovima, ETF-ovima, što su zapravo, možemo reći, zidovi i krov kuće. Ono čemu nismo razgovarali je zaštita prihoda i zapravo ono prvo pametno što bi bilo dobro napraviti i pogledati jel imate zdravstveno, dopunsko zdravstveno, dodatno zdravstveno, jel plaćate kakvo riziko osiguranje, životno osiguranje, jer ako se vama nešto dogodi, ne daj Bože, nekakva povreda, dugoročno ste na bolovanju, padaju prihodi i onda možda nemamo dovoljno novaca za ulaganja. Ili moramo prodavati udjele, moramo prodati zlato da bi financijski mogli sve isfinancirati. Zato je pametno imati alate kao što su zdravstvena osiguranja, riziko osiguranja, osiguranje imovine, naravno auto kasko, što i ako imate leasing je obavezno, i auto naravno isto, ne možete auto registrirati bez toga, pa možemo i tu pomoći vidjeti koja su tu najbolja moguća rješenja, pogotovo ako imate kredit, ako imate obitelj koja ovisi o vama, vi ste nositelj financija obitelji, ako se nešto dogodi, što u tom trenutku? U tom trenutku opet možete imati plan, imati rješenja, nešto što vam čuva leđa. I vrlo rado želimo podijeliti te informacije i znanje s vama, da u svakom trenutku budete maksimalno financijski zaštićeni. Tako da došli smo do kraja ovoga webinara. Želim vas potaknuti da krenete u akciju, javite se preko ovog našeg linka za individualne konzultacije. Imate nekoliko pitanja na koje možete odgovoriti i dobit ćete mogućnost birati automatski kalendar i idemo automatski odmah u sastanak. Vjerujem da su ovo korisne informacije, da ima super mogućnosti na financijskom tržištu, da zaštitite svoj novac od inflacije, da imate plan za budućnost i da novac radi za vas. Kao što sam napomenuo, konzultacije su free, ne koštaju ništa. Za početak treba nam 30 minuta, 45 minuta i onda na osnovu toga možemo vidjeti kako možemo i vama pomoći. Tako da bilo me drago da sam bio danas ovdje s vama, da sam podijelio svoja znanja, iskustva, da možda sam vas motivirao i inspirirao da napravite plan za sebe, napravite plan za svoju budućnost, da napravite analizu svojih postojećih ugovora gdje možemo zajedno pogledati, optimizirati što s time najbolje moguće napraviti i da bi nakon toga krenuli u bolju budućnost i stvarali više kapitala, jer kakva nam je inflacija i kakve su nam cijene, naravno da će biti svaki euro važan i naravno sve više i više novaca će nam trebati. Tako da drago mi je da sam bio danas sa vama, svako dobro želim i vidimo se na sastancima uživo. Doviđenja.